Poštovana i cijenjena braćo, hvala Allah, gospodaru blagom i milostivom, salavat i selam, donosimo našeg minjenika i Allahovog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam, njegov čestiti i uzoriti rod, da njegove ashabe, i molimo našeg gospodara Allaha Đalešanu da nas žive na pravi put uputi, a da naše merhume, posebice naše šehide, vječnom dženetskom nagradom nagradi. Amin. Poštovana i cijenjena braćo, uzvišeni Allah Đalešanu je taj koji je nama život darovao, on nas je mnogim blagodatima u ovom životu počastio, on je taj koji je i vrijeme našeg rastanka sa ovim svijetom već prethodno odredio i čas suđeni nam propisao. Najveća blagodat ovoga svijeta kojem smo počašćeni jeste ta što nas je muslimanima učinio, što nas je u islam uputio, jer sve ljepote i blagodati ovoga svijeta su bezvrijedne i kratkotrajne ukoliko vjerom u jednog Boga nisu otičene. Svatajući darovanu blagodat islama, vjernici se u svojim životima nastoje u potpunosti pokoriti naredbama uzvišenog Allaha Đelešanu. U plejadi propisa kojima potvrđujemo svoju pokornost Allahu Đelešanu nalazi se i ubraja se i naša obaveza o kojoj bismo u ovim jesenskim danima trebali da razmišljamo i da o njoj povedemo računa. Ta obaveza je propisani zekat na poljoprivredne proizvode. Naime, uzvišeni Allah Đalešanu propisuje zekat na više vrsta našeg imetka. Postoje u skladu sa vremenom izdvajanja dvije vrste zekata, a to su onaj koji se izdvaja svake godine i onaj koji se izdvaja samo jednom. Tako se zekat na zlato, srebro, novac, vrijednosne dionice, krupnu, sitnu stoku, trgovačku robu daje svake godine ukoliko posjedujemo propisani minimalni iznos ili nisab. Sa druge strane, poljoprivredni proizvodi podliježu obavezi davanja zekijata, ali se zekat na ove proizvode samo daje u godini žetve i više se na njih ne izdvaja zekat, bez obzira koliko dugo u našem posjedu bili i kolike količine njega imali. Shodno tome da se nalazimo na kraju poljoprivredne sezone i okolnosti u koje možemo po prvi put svjedočiti organizirano prikupljanje zekijata u poljoprivrednim proizvodima na području našeg mežbesa, ovu hutbu ćemo iskoristiti da damo osnovne informacije o zekijatu na ovu vrstu imovine. Propis obaveznog izdvajanja zekijata na poljoprivredne proizvode pronalazimo u Kur'an i Kerimu u ajetu koji glasi: O vjernici, udjeljujte od lijepih stvari koje stječete i od onoga što mi dajemo da iz zemlje imate. Ne izdvajajte ono što ne vrijedi da biste to udjelili, kada ni sami to ne biste primili osim zatvorenih očiju. I znajte da Allah nije ni u kome ovisan i da je hvala i dostojan. Shodno navedenom ajetu, predstavnici pravnih škola u islamu su jedinstveni u stavu da se zekat daje na sve poljoprivredne proizvode koje čovjek sije radi svoje prehrane uz uvjet da se ti proizvodi mogu skladištiti na duži period. Prema tome, zekat se daje na sve vrste žitarica jer je njihovo skladištenje i dugotrajno čuvanje moguće. Da bi neko bio dužan dati zekat na žitarice, preovladavajuće je mišljenje islamskih učenjaka da i za ovu vrstu imovine postoji nisab, to jest minimalna količina koju treba da posjedujemo da bismo bili u obavezi dati zekat na njega. Tako je pretežno mišljenje da je minimalna količina 653 kg ovih proizvoda. U slučaju žitarica, a u skladu s vremenom i okolnostima u kojima živimo, smatramo da se ovaj nisab na žitarice može prihvatiti kao mjerodavan u naše današnje vrijeme. Prema tome, ukoliko samo nakon jedne sjetve sa svojih njiva budemo ubrali više od 653 kg neke od žitarica, na nju smo u obavezi da damo zekat. Ovdje je bitno naznačiti da je za svaku žitarica potrebno imati navedenu količinu, što znači da nećemo primjerice objediniti kukuruz i pšenicu, već svakog od njih tretirati posebno i da svakog od njega ima više od 653 kg, da bismo na njih morali dati zekat. Dalje je pitanje koliki procenat se izdvaja na ime ovakvog zekijata. U pogledu navedenog možemo istaći da se na žitarice u našim uvjetima daje 5%
ili 20. dio. Navedeno je s razlogom što u današnje vrijeme bavljenje sjetvom žitarica zahtjeva izuzetno velika ulaganja, pa se u tom slučaju ne izdvaja desetina ili ušur, već pola od toga. Pored navedenog, zekat na poljoprivredne proizvode se daje na sve vrste povrća. Tako je obaveza dati zekat na krompir, luk, grah, leću, sjemenke, suncokreta, lana i sl. Značajan broj islamskih učenjaka i za ovu vrstu poljoprivrednih proizvoda zahtjeva minimalni iznos. Međutim, skloniji smo iz predostrožnosti diktirane njihovom današnjom vrijednošću ovdje kazati da se na ove proizvode treba dati zekat ukoliko količina koju smo sa zemlje ubrali zadovoljava naše godišnje porodične potrebe, te pored toga imamo i viška. Da bismo pojasnili na konkretnom primjeru, ovo znači da bismo trebali dati zekat, na primjer, na krompir, ukoliko ga imamo 300 kg, a za našu porodicu nam je dovoljno 200 kg. Procenat koji bismo trebali dati na ovu vrstu poljoprivrednih proizvoda na ime zekata ovisi od naših ulaganja i vremenskih godišnjih prilika. Ukoliko je godina rodna, a naša ulaganja nisu velika, onda se daje desetina ili ušur od toga. Ukoliko je godina rodna, ali su naša ulaganja značajna, onda se daje 7,5%. Dok u slučajevima kada su ulaganja u proizvodnju ovih proizvoda velika ili je godina nerodna, tada se daje 5% ili 20. dio. Prema navedenom obrascu se daje zekat i na orašćaste proizvode kao što su orasi i lješnjaci. Na sušeno voće i pčelinji med se također daje zekat. Pošto je kod proizvodnje voća u našim prilikama uvijek prisutno značajno ulaganje tokom proizvodnje i sušenja, na sušeno voće se daje zekat ukoliko ga imamo više nego što nam je potrebno za našu porodicu i to od 5% ili 20. dio ukupne količine. I zekat na med se obračunava prema istom principu. Pretežno mišljenje islamskih učenjaka jeste da se na kratkotrajne poljoprivredne proizvode ne daje zekat. To bi značilo da se, na primjer, na paradajz, paprike, patlidžan, bostan, svježe kruške, jabuke i slično ne daje zekat, bez obzira što ih proizvedemo više ili manje nego što nam je potrebno za našu porodicu. Jedino se zekat na ove proizvode daje ukoliko ih prodajemo, pa njihovom prodanom vrijednošću dostignemo iznosni savan na trgovačku robu koji je u ovo vrijeme 5825 maraka. Što, na primjer, znači, ukoliko smo prodajom paradajza nakon odbijanja svih troškova zaradili čisto 5825 maraka ili više, dužni smo na ukupan iznos zarade dati zekat u iznosu od 2,5% ili 40. dio ukupne zarade. Zaključivajući temu o zekatu na poljoprivredne proizvode, želimo još jednom ukratko ponoviti da zekat na sve žitarice trebamo dati na svaku onu od koje smo ubrali 653 kg ili više i u tom slučaju dajemo 5% ili 20. dio. Na dugotrajno povrće i orašćaste plodove dajemo zekat ako ga imamo više nego nam je potrebno za našu porodicu i to 5% ako su nam ulaganja velika ili je godina nerodna, 7,5% ako imamo značajnih ulaganja, rodna je godina i 10% ako je rodna godina, a nemamo značajnih ulaganja. Na sušeno voće i pčelinji med dajemo zekat u iznosu od 5%, ako ga imamo više nego što zahtijevaju potrebe naše porodice. Međutim, zekat ne dajemo na kratkotrajno povrće i voće, osim ako ga prodajemo, pa imamo čistu godišnju dobit veću od 5825 maraka. U tom slučaju dajemo na ime zekata u novcu 2,5%. Na kraju, molim uzvišenog Allaha Đelešanu da nas sviju na pravi put uputi, da nam naše ibadete i propise primi, a da naše duše i naša srca zekatom i drugim dobrim djelima našim očisti. Amin.